Radimo tipove prvog zadatka iz drugog kolokvija i evo sad ćemo raditi i ovakav zadatak. Traži se domena ove ovdje funkcije. Već smo na predavanjima napravili par zadataka i rekli smo da bi se odredila domena neke funkcije, moramo znati domene svih ovih elementarnih funkcija. Zašto? Jer se te elementarne funkcije javljaju u ovim velikim funkcijama koje dolaze na ispitu. Prije nego krenemo na rješavanje ovog zadatka, ponovimo najprije neke stvari koje smo spominjali na predavanjima. Prisjetimo se što je to domena. Evo, pogledajmo ovaj ovdje jednostavan primjer. Ovo je neka funkcija i ovo ovdje je njen graf. Ovo crveno je njen graf. I što je domena? Što smo rekli? Rekli smo da je domena skup svih x-eva za koje možemo izračunati f od x. Znači, što su x-evi? To su brojevi. Dakle, domena je skup brojeva. Kojih brojeva? Da li brojeva na x-osi ili brojeva na vertikalnoj osi na kojoj se nalaze funkcijske vrijednosti? Domena je skup brojeva na x-osi. Dakle, onih brojeva, onih x-eva za koje možemo izračunati funkcijsku vrijednost. Pogledajmo, evo ovdje na primjeru. Evo, u ovom slučaju, recimo za x jednako minus 6,4, možemo izračunati funkcijsku vrijednost. Evo, ona je minus 1,57. Znači, idemo do sjecišta s grafom i onda horizontalno do vertikalne osi. Mijenjam li x, vidim da za sve ove ovdje x-eve postoji funkcijska vrijednost. Evo ga. Znači, za sve ove ovdje x-eve od minus beskonačnosti, pa evo tu negdje do trojke, vidjet ćemo da postoje funkcijske vrijednosti. Postoji ovo plavo. Ali, čim dođem u minus trojku, vidim da ne postoji funkcijska vrijednost. Zašto? Jer se ovaj crveni graf ove funkcije nigdje ne nalazi iznad minus trojke ili ispod minus trojke, tako da bismo, povlačeći vertikalnu crtu, ga mogli presjeći i odrediti funkcijsku vrijednost. Dok to, recimo, možemo za minus 4,4. Idemo vertikalno do sjecišta s grafom i evo ga, funkcijska vrijednost je to. Dakle, u minus trojki funkcija nije definirana. Ne možemo izračunati funkcijsku vrijednost. Ali čim pređemo minus trojku, pa dalje, možemo, evo ga, za sve ove ovdje x-eve vidimo da postoje funkcijske vrijednosti. Evo ga, funkcijska vrijednost u jedinici je 1,25 i tako dalje. Ali, evo ga, opet imamo posebnu točku, poseban broj 2, u kojem ne postoji funkcijska vrijednost. Zašto? Jer se iznad ili ispod nje ne nalazi graf funkcije. Znači, nijedan horizontalni pravac ne siječe, horizontalni pravac kroz dvojku ne siječe graf funkcije. Tako da niti u dvojki ne možemo izračunati funkcijsku vrijednost. Ali čim pređemo dvojku s desne strane, vidimo da za sve te x-eve postoje funkcijske vrijednosti. Evo ga. Ja sam to ovdje označio ovako, izdvojio sam minus trojku i dvojku kao x-eve u kojima ne možemo izračunati funkcijske vrijednosti, a sve ove x, za sve ove ovdje x-eve, evo vidite, ovi ovdje žuti, ovi ovdje i ovi ovdje, za sve njih možemo izračunati funkcijsku vrijednost. Dakle, ova dva broja, minus 3 i 2, nam dijele x-os na tri intervala u ovom slučaju. Evo ga, prvi interval, drugi i treći. I ti intervali nam čine domenu. Njihova unija čini skup df. Evo ga, od minus beskonačno do minus 3, unija minus 3, unija minus 3 do 2, unija od 2 do plus beskonačno. To smo mogli zapisati i ovako, da kažemo da je to skup svih realnih brojeva, bez koja dva broja? Bez brojeva minus 3 i 2. Ali meni osobno draže ovo, jer se bolje uočava što je domena, a i korisnije je kasnije kad budemo radili ispitivanje toka i crtanje grafa funkcije. Pokažimo to uvrštavanjem u ovu ovdje funkciju. Evo, pokušajmo izračunati f od 2. Što ćemo dobiti? 2 minus 10, evo ga tu. Ovdje dolje 2 minus 2 i to ćemo dobiti 0. Evo ga, znači 2 minus 10 je minus 8, kroz 0 puta 5 je 0. I ova minus jedinica, to ne postoji. Dakle, ne može razlomak imati u nazivniku 0. Tako da f od 2 nije 0, nego on ne postoji.
Zašto? Jer funkcija nije definirana u dvojki, odnosno dvojka se ne nalazi u domeni. Isto vrijedi i za minus trojku. Ukoliko pokušamo izračunati, vidjet ćemo da u nazivniku opet dobijemo nulu. To znači da f od minus 3 ne postoji. Ali ako uzmemo bilo koji drugi x iz ovih žutih intervala, vidjet ćemo da te funkcijske vrijednosti postoje. To možete sami probati i možete ih izračunati. Vratimo se našem zadatku. Želimo odrediti domenu ove funkcije. Što to znači? Trebamo odrediti sve x-eve za koje možemo izračunati funkcijsku vrijednost. Ja sam ovu funkciju ubacio u SymbolHub, pa da vidimo najprije što bi bilo rješenje. Evo ga, f od x, evo ga tu. I kaže, domena te funkcije je, evo ga, ovaj ovdje interval, od 1 do 2. Znači, samo x-evi između jedinice i dvojke, bez jedinice i uključivo sa dvojkom. Ajmo provjeriti. Znači, dvojka bi trebala biti, ona bi trebala biti element domene, dakle, za nju bi smo mogli izračunati funkcijsku vrijednost, a za jedinicu ne bismo mogli. Ajmo to provjeriti. Provjerimo. Za x jednako 2, što očekujemo? Očekujemo da funkcijska vrijednost postoji. F od 2 bit će ln 2 minus 1, to je 1, kroz 3 puta 2, 6, plus 8, 14, minus 5 puta korijen, 4 minus 2 na kvadrat je 4, plus 2 puta sinus, kada je x 2, sinus od 2 kroz 2. Da vidimo sad ima li smisla, možemo li izračunati sve ovo. Ln od 1 kroz 14 postoji, jer je ln definiran za sve pozitivne realne brojeve. Tako da ovo je u redu. Minus 5 puta ovaj korijen, što imamo 4 minus 4, to je korijen iz nula, ali korijen iz nula također postoji, jer je drugi korijen definiran za sve brojeve veće ili jednake nula. Znači, ovo je u redu, ln 1 kroz 14 minus 5 puta, ovo tu je nula, plus 2 puta sinus od 1. Možemo li izračunati sinus od 1? Možemo, jer sinus je definiran za sve realne brojeve. Vidite kako ja sad znam da je sinus definiran za sve realne, kako znam da je ln, za što je ln definiran, kako znam zašto je drugi korijen definiran, to smo radili na početku, uvodno o funkcijama. Imate ovdje elementarne funkcije i svakako ponovite osnovne stvari o elementarnim funkcijama. Ovdje vam piše za svaku funkciju, elementarnu, znači za linearnu funkciju, za kvadratnu, eksponencijalnu, logaritamsku, za korijene, piše vam što je domena tih funkcija. Evo ga, na primjer, za funkciju drugi korijen iz x, domena je od 0 do plus beskonačno, uključivo sa nulom. Dakle, svakako morate naučiti ovo ovdje što smo radili u uvodnom satu. Vratimo se ovdje i vidimo da ova funkcijska vrijednost postoji. Jednostavno možemo ubaciti u Digitron ovo, možemo ubaciti ovo i dobit ćemo koliki je f od 2. Evo, ja ću to sad ubaciti pa ćemo dobiti neki broj. Evo ga. Znači, ln od 1 kroz 14 minus 5 puta 0 plus 2 puta sinus od 1. Evo ga tu. Je otprilike, evo ga ovdje, decimalna aproksimacija, to je neki beskonačni decimalni broj, minus 2,6 i tako dalje. Znači, jednostavno možemo izračunati funkcijsku vrijednost u dvojki i možemo napisati da je ovo približno jednako minus 2, koliko je bilo, 6 i nešto. 2,6, evo ovako. Dakle, dvojka pripada domeni od funkcije f. A ajmo pogledati da li jedinica pripada.
što će biti f od 1, imat ćemo ln od 1 minus 1 kroz 3 puta 1, 3 plus 8, 11, minus 5 puta korijen iz 4 minus 1 na kvadrat, to je 1, plus 2 puta sinus od 1 polovine. Da vidimo možemo li sad izračunati. 1 minus 1 je 0, 0 kroz 11 je 0. I ovdje bismo sad imali ln od 0. Ali prisjetimo li se ovamo kad smo radili logaritamske funkcije. Rekli smo da logaritamska funkcija je definirana samo za x-eve koji su strogo veći od nule. Evo ga, to ovdje piše. Od 0 do plus beskonačno bez nule. Znači, ne možemo izračunati logaritam od nule. Bilo koji, pa tako ni prirodni logaritam ln. Dakle, ovo ovdje jednostavno ne postoji. I iako ovo dalje postoji, 5 puta 4 minus 1, 3, to je korijen iz 3, plus 2 puta sinus 1 polovine, to je u redu, ali ovo nije u redu. E sad, možemo li mi izračunati f od 1, iako ne znamo ovo, a ovo znamo? Ne možemo, jer f od 1 bi trebalo biti sve ovo. Ne možemo mi reći da je ovo nula, nego to ne postoji. Jednostavno, nema smisla tražiti vrijednost ove ovdje funkcije u jedinici. Prema tome, ovo ovdje ne postoji. Dakle, dovoljno je da ne postoji bar jedna od ovih funkcija, da bar jedna nije definirana u tom nekom x-u i taj x onda automatski neće biti u domeni. Znači, f od 1 ne postoji, slijedi 1 nije element domene od f. Ok, to je malo za uvod, čisto malo analiza, priprema, ponavljanje onog što smo već radili, da znamo što radimo, da ne radimo zadatke samo onako mehanički, da samo ispisujemo neke brojeve, a da nemamo osjećaj što smo zapravo dobili. Idemo sada onda riješiti zadatak. Vidimo da se ova funkcija sastoji od nekoliko malih elementarnih funkcija. To su ova ln od nečega, pa onda ovaj korijen iz nečega i sinus od nešto. Moramo znati što su domene tih funkcija. Opet se vraćamo na elementarne funkcije. Znači, što je domena funkcije ln? To je od 0 do plus beskonačno. Znači, ovo ovdje pod ln-om, evo, označimo ga ljubičasto, znači x minus 1 kroz 3x plus 8, mora biti između nule i plus beskonačno. A to možemo jednostavnije napisati, mora biti veće od nule. Ajmo dalje. Imamo funkciju korijen, drugi korijen. Pogledajmo što smo rekli za nju. Drugi korijen, evo ga ovdje, drugi korijen iz x. X, to jest ovo pod korijenom, može biti od 0 do plus beskonačno, uključivo sa nulom. Znači, ajmo to značiti, ovo ovdje mora biti 4 minus x na kvadrat, može biti bilo koji broj veći ili jednak od 0. A što je sa funkcijom sinus? Što smije biti pod funkcijom sinus? Evo ga, ovdje je graf funkcije sinus. Vidimo da je funkcija sinus definirana za sve moguće x-eve. Dakle, domena funkcije sinus, a evo to nam i ovdje piše, trigonometrijske funkcije, domena funkcije sinus je cijeli skup r. Isto vrijedi za funkciju kosinus, dok za arkosinus i arkoskosinus to nije slučaj, njihove domene, već tad smo govorili, domene su, evo ga, od minus 1 do 1. Vratimo se ovamo. Dakle, ovo ovdje može biti bilo koji realan broj. Pošto to može biti bilo koji realan broj, nemamo nikakav uvjet na x, pa ne moramo uopće zapisivati. No ovdje imamo pod logaritmom
složenu funkciju, imamo neku racionalnu funkciju. Što je domena racionalnih funkcija? Domenu racionalne funkcije čine svi x-evi za koje je nazivnik različit od nula. Tako da možemo dodati ovdje uvjet da 3x plus 8 mora biti različito od nule da bi ova ovdje racionalna funkcija imala smisla. Ali možemo mi to napisati, ali to ćemo mi već ovdje uračunati. Jer kad budemo rješavali ovu nejednadžbu, ovaj razlomak nam mora biti veći od nule. A već ćemo tad mi ubaciti ovu nejednadžbu, će moći zadovoljiti samo x-evi koji će zadovoljiti i ovu racionalnu funkciju. Tako da nam je ovo, recimo, suvišno, ali ako želite biti sigurni, slobodno navedite, nećete kasnije pogriješiti. Mi tražimo domenu funkcije f. Nju će činiti svi x-evi za koje ove pojedinačne funkcije imaju smisla. Trebamo dakle odrediti domenu svake od ovih funkcija pojedinačno. Što bi bila domena, evo, ove funkcije ln od ovoga? Ajmo pogledati u simbolavu. Evo ga. Ukoliko je ovo funkcija, što kaže da je njena domena? Evo ga. Od minus beskonačno do minus 8 trećina, unija 1 do beskonačno. Dakle, to je neki skup. Znači, rješenje ove nejednadžbe će biti neki skup. Mi ćemo to odrediti, doćemo do onoga. Ajmo taj skup označiti sa A. Kad ga odredimo, napisat ćemo A, evo, već znam da je A jednako, što je ono pisalo? Minus beskonačno do minus 8 trećina, unija minus beskonačno do minus 8 trećina. Je li bilo? Je, bez, unija 1 do plus beskonačno. Unija 1 do plus beskonačno. Evo ga, to trebamo dobiti. Što je ovo? Ovo je, na ovaj način ćemo doznati domenu ove ovdje funkcije, korijen iz ovog žutog. Ajmo pogledati što nam simbolab kaže. Domena ove ovdje funkcije je, evo ga, od minus 2 do 2. Od minus 2 do 2. Evo, možemo ga napisati. Od minus 2 do 2. To je neki skup, opet. Pa označimo taj skup sa B. I evo, to ćemo staviti ovako, kao skup B ćemo dobiti rješavajući ovu nejednadžbu. I ovu ovdje možemo riješiti, ali ne moramo. Evo ga, skup C. Što će ovdje biti? Evo, možemo odmah riješiti. 3x različito od minus 8 i x različito od minus 8 trećina. Što to zapravo znači? Nemojte ostaviti u ovom obliku. Jer mene zanima što je skup C. Što je skup C? Svi znamo napisati x različito od minus 8 trećina, ali što je skup C? To su svi realni brojevi osim minus 8 trećina. R bez minus 8 trećina. Evo ga. Ili možemo to još ljepše zapisati. Od minus beskonačno do minus 8 trećina. Unija od minus 8 trećina do plus beskonačno. Ok, ja sam zapravo sad praktički riješio zadatak, to je simbol lab mi ga je riješio. Treba mi samo još jedan korak. Našao sam domene pojedinačnih ovih funkcija, a da bi našao ukupnu domenu od funkcije f, domena od zadane funkcije f, što će biti? Pa to će biti x-evi koji moraju zadovoljiti i ovu ovdje prvu funkciju, i drugu, i treću. Kad kažemo i, onda to znači da uzimamo presjek svih tih skupova. Zapamtimo. Znači, domena od funkcije f bit će skup A, presjek skup B i presjek skup C.
Evo ga. Ajmo već odmah i to naći, tako da imamo konceptualnu sliku, a onda ćemo pojedinačno tražiti ova rješenja. Kako ćemo ovo? Ovdje, kad imamo više skupova, onda je dobro naći presjek od prva dva, pa onda to presjeći sa trećim i tako dalje. Već smo to spominjali u prijašnjim primjerima na predavanju. Ajmo naći presjek A i B. Skicirajmo. X os. Evo je. Skup A je od minus beskonačno do minus 8 trećina. Recimo, ako je ovdje 0, minus 8 trećina je ovdje. Ovamo je minus beskonačno. I bez minus 8 trećina. Evo ga. To bi bio ovaj ovdje skup. Od minus beskonačno do minus 8 trećina. Unija od 1 do plus beskonačno. Recimo da je tu jedinica. Od 1 do plus beskonačno. Evo ga. Sve ovo žuto je ovaj skup A. A što je skup B? Skup B je od minus 2 do 2. Gdje je ovdje minus dvojka? Minus 8 trećina je broj koji je sa lijeve strane od minus dvojke. Možete to provjeriti na digitron. I ovdje je dvojka. Dakle, skup B će biti ovo ovdje. Označit ću ga plavim. Evo ga. Zajedno sa ovim i ovim. Što će onda biti A presjek B? A presjek B. Ukoliko A označimo žuto, a B plavo, vidite gdje smo dobili zeleno. Jer žuta i plava nam daju zelenu. Znači, zelena nam daje presjek ova dva skupa. Znači, A presjek B je zapravo koji skup? Od jedinice do dvojke. Jel' tako? Jer nigdje više se ne sjeku ova dva skupa. Znači, od jedinice do dvojke. Evo ga. I sad to treba presjeći sa skupom C. A skup C je bio cijeli R bez minus 8 trećina. Tu sad ne trebamo komplicirati da tražimo, da crtamo grafički i prikazujemo taj presjek, nego jednostavno iz ovog skupa izbacimo minus 8 trećina. Ali minus 8 trećina uopće nije u tom skupu. Prema tome, rješenje je ovo što smo već imali. Od 1 do 2. Evo ga. Ok, to je konceptualno rješenje ovog zadatka. A ajmo ga mi sad riješiti računski. Ajmo doći do ovih rješenja. Prenijet ću ove skupove A, B i C dolje i onda ćemo ih lijepo računati. Evo ga. Idemo sad po redu. Znači, ovo je neka nejednadžba. Već smo rekli kako se ona rješava. Evo, ovdje smo bili pokazali jedan duži način, znači crteći grafove ovih funkcija 2x minus 3 minus 4x plus 1. Evo ih jedna i druga. I onda crtanjem kad su vrijednosti tih funkcija pozitivne, odnosno negativne. Ili onda smo kasnije stavili i kako se na kraći način to može uraditi. Ako ste zaboravili, pokušat ću sad biti ne toliko detaljan kao na početku, ali ćemo objasniti ovu tablicu. Ok. Znači, čim dobijemo tako neki razlomak, možemo odmah crtati tablicu. Što nam ova prva crta predstavlja? Ona nam predstavlja x os. Ovdje ćemo negdje staviti da je minus beskonačno. Ovdje plus beskonačno. Tako ste navikli u srednjoj školi. Pa ovako se povuče kao neka crta. I ovako. I sad gledamo ove dvije funkcije koje se nalaze u brojniku i u nazivniku. Ovo je funkcija u brojniku. Nju ćemo ovdje analizirati. A ovo je funkcija u nazivniku. Nju ćemo ovdje analizirati. Znači, ovdje pišemo
x minus 1, ili ako hoćete f od x jednako x minus 1, a ovdje ovu drugu funkciju 3x plus 8. 3x plus 8. Znači f od x jednako 3x plus 8. Ajmo analizirati te funkcije. Što nas zanima? Zanima nas za koje x-eve će recimo ova žuta funkcija biti pozitivna, a za koje negativna. Da bismo to našli, trebamo znati nul točke te funkcije. Pa izračunajmo, x minus 1 izjednačimo s nulom. Evo ovu ćemo označiti sa g, da ne budu iste imena. Nađemo znači nul broj ili nul točku ove funkcije, x je jednako 1. Okay. A od ove druge, 3x plus 8 izjednačimo s nulom, 3x je minus 8 i x je minus 8 trećina. Ok, znači imamo dva nul broja. Navedimo ih ovdje. Koji je manji? Manji je minus 8 trećina. Evo ga ovdje, minus 8 trećina, a drugi je jedinica. Evo ga. I sad gledamo ovu funkciju, ovu žutu. Ona je jednaka nuli u jedinici. Dakle, možemo ovako spustiti iz prekidane crte. Znači, funkcijska vrijednost u jedinici od ove funkcije je nula. A funkcijska vrijednost ove funkcije u minus 8 trećina je nula. Ajmo pogledati ove funkcije x minus 1 i 3x plus 8. Ja ću iskicirati u GeoGebri. Evo ih. Ovo je funkcija f od x jednako x minus 1, to je njen graf. A ovo je graf od funkcije g od x. I mi smo dobili da je nul broj jedinica, a ovdje smo dobili da je nul broj minus 8 trećina. Minus 8 trećina. Što nam to govori? Pa za ovu ovdje funkciju, evo ga, preslikat ću ovdje xos. Što znam o toj funkciji? Evo, ako je ovdje minus beskonačnost, ovdje plus beskonačnost. Ovdje ću spustiti jedinicu, točno ovako jedno ispod drugog. I funkcijska vrijednost od ove funkcije je tu nula. I ova nam jedinica dijeli x os na dva dijela. Na ovaj dio i na ovaj, ćemo staviti drugu boju, i na ovaj dio. Dakle, na ovaj dio i ovaj dio. Kakve su funkcijske vrijednosti za ove ljubičaste x-eve? Ako uzmem proizvoljni, dođem do tu, vidim da sam upao u pozitivnu funkcijsku vrijednost. Ovo ovdje su pozitivne funkcijske vrijednosti, ovo dolje su negativne funkcijske vrijednosti, ovo ovdje je nula. Znači, vidim da su za sve x-eve iz ovog ljubičastog dijela funkcijske vrijednosti pozitivne. Znači, za sve ove ovdje x-eve funkcijske vrijednosti su pozitivne, a ako uzmem neki x iz ovog žutog dijela, vidim da funkcijska vrijednost upala u plavi interval, znači da je negativna. Znači, za sve ove ovdje x-eve funkcijske vrijednosti su negativne. I to je ono što nas zanima i što unosimo u ovu tablicu gore. Znači, imamo što se tiče ove funkcije dva intervala, od minus beskonačno do 1 i od 1 do plus beskonačno. Za sve ove x-eve prije jedinice funkcijske vrijednosti su negativne, u jedinici je nula, a iza jedinice su pozitivne. Dakle, ovdje za sve ove ovdje x-eve funkcijske vrijednosti su negativne. E sad neću pisati puno minusa, nego samo jedan. Evo, stavit ću jedan minus ovdje, on se odnosi na sve ove. I ovdje ću isto staviti minus, za sve ove x-eve su funkcijske vrijednosti negativne, ali korisno je i ovdje u minus 8 trećina isto staviti minus, jer se i on nalazi u tom intervalu. Znači, i u minus 8 trećina funkcijska vrijednost je negativna.
a za sve ove x-eve funkcijske vrijednosti su pozitivne. Evo ga, a u jedinici je 0. A pogledajmo sad ovu funkciju, 3x plus 8. Ona je 0 u minus 8 trećina. Skicirajmo njenu tablicu. Evo ga, tu je x os. Ovdje ćemo staviti sve vezano za nju. Ovdje je recimo minus beskonačnost plus beskonačnost. I evo ovdje ćemo staviti minus 8 trećina. Vidimo da nam taj broj opet dijeli x os na dva intervala. Prvi i drugi interval. Za sve ove ovdje x-eve u ljubičastom dijelu funkcijske vrijednosti su pozitivne. Evo ga, kad dođem do tu, vidim da sam dobio pozitivnu vrijednost, jer ovo ovdje su pozitivne funkcijske vrijednosti, a ovo ovdje dolje su negativne funkcijske vrijednosti i ovo ovdje je nula. Znači, za sve ove ovdje x-eve, znači u minus 8 trećina je funkcijska vrijednost 0, a za sve ove ovdje x-eve, znači za sve ove tu, funkcijske vrijednosti su pozitivne. Znači, za sve ove tu pišem plus, plus, plus i tako dalje. A za sve ove x-eve lijevo od minus 8 trećina, znači za sve ove ovdje x-eve, funkcijske vrijednosti su negativne. I to unesem gore u tablicu. Znači, ova je funkcija u minus 8 trećina 0, ali za sve ove ovdje x-eve, vrijednosti su negativne. Za sve ove iza su pozitivne. Pa ću za ovaj dio staviti 1 plus, za ovaj ovdje ću staviti 1 plus, a u jedinici je također pozitivna jer ona spada u taj interval. Ok. A što nas zanima? Nas ne zanima niti ova funkcija, nego nas zanima ova ovdje funkcija. Znači, nas zanima funkcija, evo ga, h od x, koja je taj razlomak x minus 1 kroz 3x plus 8. I zanima nas kad je ona pozitivna, kad je negativna i kad je nula. Da vidimo. Koliko smo ovdje dobili različitih intervala? Dobili smo jedan interval x-eva, pa onda ovaj ovdje broj, pa drugi interval x-eva, pa ovaj ovdje broj i treći interval x-eva. Da vidimo u svim tim intervalima kakve su vrijednosti ovog ovdje razlomka. Uzmimo neki broj, ne moramo zapravo uzimati, odmah vidimo koji god broj da uzeli iz ovog intervala, brojnik će biti negativan, nazivnik negativan, pa kad podijelite negativno sa negativnim, dobit ćete nešto pozitivno. Možete provjeriti, uzeti ovdje neki broj, na primjer minus 5. Evo ga, minus 5 i minus 1, to je nešto negativno. Evo ga. A 3 puta minus 5 je minus 15, plus 8, također nešto negativno i dobit ćete minus kroz minus, negativan kroz negativan broj, neki pozitivan broj. E sad, obično ljudi idu dalje, pa preskoče ovaj ovdje broj. Molim vas, nemojte to preskakati. Znači, što imamo u minus 8 trećina? Brojnik je tada negativan. Minus 8 trećina, minus 1, to je negativno, a nazivnik je tada 0. Koliki je onda razlomak? Mnogi ovdje griješe kad stave 0 ili stave neku crnu točkicu ili ne znam šta već. To pokazuje nerazumijevanje. Znači, zamislimo da ubacimo gore minus 8 trećina. Gore ćemo dobiti neki broj kroz 0. A ima li smisla razlomak u kojem je u nazivniku 0? Nema. Prema tome, ovdje ne možemo staviti niti 0, niti nešto, nego stavimo neki x ili, evo ja ovako stavim nekad da pokažem da to ne postoji. Znači, da ovo minus 8 trećina sigurno nema smisla ubacivati umjesto x-a. I onda to čak ovako stavim kao neki veliki x koji će mi kasnije dati ove zagrade na intervalima. Vidjet ćete, korisno je ovako staviti. Dakle, isključim ga totalno iz bilo koje solucije da vam nuđe u domenu. Idemo dalje. Za ove ovdje x-eve brojnik je negativan, nazivnik pozitivan. Možemo i provjeriti. Uzmete neki, na primjer, nulu. Evo ga,
uzmete nulu, u brojniku 0 minus 1 to je nešto negativno, a u nazivniku 3 puta 0 to je 0 plus 8 pozitivno. Dakle, minus kroz plus dobit ćemo nešto negativno. Opet nećemo preskakati ovaj ovdje broj. Kada umjesto x uvrstimo jedinicu, 1 minus 1, brojnik će biti 0, a nazivnik će biti neki pozitivan broj. 0 kroz pozitivan broj će biti 0. Nemojte zacrniti ili tako nešto. To je 0. A za ove ovdje x-eve, brojnik pozitivan, nazivnik pozitivan, možete provjeriti, uzmete neki broj, dvojku ili tako nešto, dobit ćemo da je ovo pozitivno. Što se nama traži? Što je skup A? Skup A je skup čega? Skup nekih brojeva na x-osi. Skup A, dakle, čine neki ovdje brojevi. Koji? Oni za koje smo ovdje dolje dobili što? Plus. Jer se traži kad su vrijednosti ovog razlomka veće od nule. Dakle, za koje x-eve, ove ovdje, ćemo ovdje dolje dobiti plus. Ovdje nije bilo veće ili jednako, da je bilo veće ili jednako, onda bi nam odgovarali i x-evi za koje smo dobili nulu, ali sad ne. Znači, koji nam intervali ovdje gore odgovaraju? Pa odgovaraju nam intervali 1 i 3. Zašto? Jer je za te x-eve su funkcijske vrijednosti ovog ovdje razlomka pozitivne. Evo ga, znači svi ovi ovdje x-evi nam odgovaraju. Ovi minus 8 trećina sigurno ne, jer tu ovaj razlomak uopće nije definiran. Ovi ovdje x-evi iz drugog intervala nam ne odgovaraju, jer je ovaj razlomak tad negativan, niti nam jedinica odgovara, jer je tada razlomak 0, a nama treba biti veći od 0. Ali nam odgovara ovaj treći, s tim da moramo isključiti ovu jedinicu zbog tog što je ovdje strogo veći od 0. Evo ga. I ovo zeleno što smo dobili, to će biti rješenje ove ovdje nejednadžbe, odnosno to će biti naš skup A. Dakle, skup A je od minus beskonačno do minus 8 trećina, unija od 1 do plus beskonačno. Nemojte pomisliti da ovdje trebate tražiti presjek. Ne, ovdje se ne traži presjek. Ovdje tražimo sve moguće x-eve za koje je ovaj razlomak veći od nula i našli smo ih, to su ovi i ovi. Dakle, moramo od svih njih sastaviti neki skup. I možemo to sad lijepo zapisati. Znači, skup A slijedi. Skup A je skup od minus beskonačno do minus 8 trećina. Unija od 1 do plus beskonačno. A to smo imali i na početku kad smo konceptualno radili zadatak. Evo ga, minus beskonačno do minus 8 trećina. Unija 1 do plus beskonačno. Ok. Ovako smo ponovili malo kako se to sve radi. Idemo sad na ovaj B. Kako ćemo to riješiti? Ovo je obična kvadratna nejednadžba koja se rješava tako da se skicira graf ove ovdje kvadratne funkcije i vidi se za koje x-eve funkcijske vrijednosti su veće ili manje ili jednake nule. Pa znači, kako se rješava kvadratna jednadžba? Tako da formiramo funkciju f od x je minus x na kvadrat plus 4. Može se ova i jednostavnije riješiti, ali ja ne želim, jer što ako vam dođe kompliciranija kvadratna? Želim pokazati način kako se rješava bilo koja kvadratna. Mi smo to zapravo već radili, ali to je bilo davno na predavanjima, pa ste možda malo i zaboravili gdje smo to radili. Evo ovdje smo negdje crtali te grafove. Evo ga. Sad ćemo to svejedno ponoviti. Znači, želimo skicirati graf od ove funkcije. Evo ga. Minus x kvadrat plus 4. Kako se skicira graf ove funkcije? Vidimo da je ovdje minus, dakle, bit će tužan. E sad, opet je ovo prejednostavna funkcija, pa se može i na pamet skicirati graf, ali ukoliko slučajno niste sigurni kako to ide, ajmo naći nul točke, to jest nul brojeve, i skicirati graf. F od x izjednačimo s nulom, znači minus x kvadrat plus 4 jednako nula, minus x kvadrat jednako minus 4 podijeljeno sa minus 1,
x kvadrat je jednako 4 i imamo dva rješenja. X1 je plus korijen iz 4 i x2 je minus korijen iz 4. Evo ga. Skiciramo i gore. Evo recimo da je ovdje minus 2, ovdje je 2 i rekli smo da graf ide tužno, znači ovako nekako će ići. Evo ga. Pošto mi ovdje malo nema mjesta, preslikat ću ovo sve dolje malo niže. Predlažem da i vi to tako napravite, jer inače će ovdje biti velika gužva, pa je teško i ispravljati testove, a i vi ćete se zbuniti. Bolje ovako. Evo ga. I skicirajmo sad opet tablicu. X. Ovdje ćemo staviti sve vezano uz tu funkciju. Minus x na kvadrat plus 4. Ovdje će nam... malo mi to ne ide. Treba ići. Treba ova tablica pratiti ovaj graf. Ovako. To je x os. Znači, ovdje je negdje minus beskonačnost. Evo, tu ćemo je staviti. Minus beskonačnost. Ovdje je negdje plus beskonačnost. Plus beskonačnost. Nanesemo ove brojeve. Minus 2. 2. I ovdje ću staviti funkciju. F od x je minus x na kvadrat plus 4. Ovako. Evo, tu je plus beskonačnost. Znači, u minus dvojki je vrijednost te funkcije 0, u dvojki je vrijednost te funkcije 0. I ova dva nul broja nam dijele x os na koliko intervala? Na 3. 1, 2 i 3. Evo, to ćemo isto i ovdje. 1, 2 i 3. I opet nas zanima kakve su funkcijske vrijednosti u tim intervalima. Uzmimo neki x iz ovog intervala, idemo do sjecišta s grafom, vidimo da je funkcijska vrijednost pozitivna. Ovo gore su pozitivne funkcijske vrijednosti, ovo dolje su negativne funkcijske vrijednosti, ovo ovdje je funkcijska vrijednost 0. Dakle, za sve x-eve iz ovog ljubičastog intervala funkcijske vrijednosti su pozitivne. Znači, za sve ove ovdje x-eve. U minus dvojki dvojki je 0, a za sve ove ovdje x-eve funkcijske vrijednosti su negativne i za sve ove ovdje x-eve funkcijske vrijednosti su negativne. Evo ga. A što nas zanima? Sad se vratimo na našu nejednadžbu. Nas zanima kad su funkcijske vrijednosti veće ili jednake 0. Znači, za koje x-eve su funkcijske vrijednosti veće ili jednake 0? Mi smo ovdje dobili koliko intervala? 1, 2, 3. I za koje te x-eve ćemo imati da su funkcijske vrijednosti pozitivne ili 0? Pa to će biti x-evi iz ovog intervala, minus dvojka i dvojka, zato što nam odgovaraju x-evi za koje je funkcijska vrijednost 0. Prema tome, odmah možemo reći što je skup B. Evo, stavit ćemo ga zelenog. Skup B je ovaj ovdje interval zatvoreni od minus 2 do 2. Evo ga. Dobili smo skup B. Skup C. Skup C smo već riješili, to je skup svih realnih brojeva bez minus 8, bez minus 8 trećina. I sad samo treba ponoviti ovo što smo već ovdje napravili. Evo ga, ovo ću kopirati. Znači, domena naše funkcije je A presjek B presjek C. A presjek B smo ovdje napravili. Evo ga, to je A presjek B, to je ovo zeleno, evo tu, a kad to presjećemo sa C, to je,
to je presjek sa svim realnim brojevima bez ovog, ponovo ćemo dobiti ovaj interval od 1 do 2. I to je naše konačno rješenje. Evo ga. Jeste ovaj sam zadatak uradio malo možda predetaljno i možda mnogo toga vam se neće svidjeti zašto sam to radio tako, ali čisto da se malo podsjetimo stvari koje smo radili na predavanju, pa da ne radite to mehanički, da se možete bar malo podsjetiti kako se rade ove, što je zapravo domena, grafički, analitički, što ona predstavlja i kako se dolazi do tog skupa. Eto ga.